dragi moji, srdačno vas pozivam na novo izdanje meditacijsko-transformacijskog intenziva Više ja. E sad, umjesto da vam ja tu prodajem priču kako je to nešto super, evo što o njemu kažu ljudi koji su kroz njega već prošli. Intenziv je bio fantastičan. Super u jedne reči. <laughs> bilo mi je pre Fenomenalno. Meni je bilo fenomenalno. Bio je predivan, stvarno. Ozdravila sam instant. Da sam više smirenija. I ne znam, ono, sve ukupno, baš sam nekako srećena. <laughs> a, strast je proradila, sve se odvija na svom ovako kako treba, otvaraju se vrata, znači, na sve strane i predivno je, stvarno je, fenomenalno. To je tako bilo jednostavno nakon toga e, poduzimati akcije, zapravo živjeti e, formu manifestiranja. Dobila sam odgovore na pitanja koja nisam postavila, a koja sam imala. E, nekako sam se osjećala kao da smo bili svi u nekom velikom balonu. Balonu ugodne visoke vibracije. Poboljšali su mi se odnosi i stvarno je bilo wow. <laughs> Osjećam mnogo centriranije, smirenije. Da unutar toga balona probudim svoje više ja. Preporučio bih ga svima. Bilo je jako lepo. I svakome preporučujem da stvarno krene taj intenziv jer je nevjerovatno i ono, sve je stvarno najlepše i baš sam ono, srećna što sam deo ove bila kreacija. Ono. I sad vi kažete, kako je to uopće moguće? Kako je to vrađbina? Šta vi to tamo radite? Zapravo, učimo kako utišat mentalnu buku. I malo zauzdati onog zločestog unutrašnjeg cinika i kritičara koji živi u našoj glavi. Znate o kome pričam, ali da? Kako? kroz različite prakse meditativnog karaktera. Neke meditacije, neke vježbe disanja i još neke stvari, koje ću vam ja pokazat, prezentirat, i onda vi radite kod kuće, to će vam tipično uzest 30 do 45 minuta dnevno. I čim se ta mentalno oluja krene stišavat, počet ćete čut samoga sebe. Možda čak i po prvi put u životu. Odnosno, mi ćemo tijekom ovog intenziva i sacange koje ćemo održavati unutar njega, potrošiti puno riječi da naučimo njegovat unutrašnju tišinu. Što je preduvjet da odemo on kraj naših osobnih kondicioniranja, osvijestimo pravog sebe i konačno počnemo živjeti svoju svrhu i smisao. <laughs> Ako vam ovo ima smisla, vaš je proces osvještavanja već počeo. Podržite ga, nahranite ga, Dajte mu prostora da se malo razmaše, da raširi krila. I najvažnije od svega, nemojte misliti. Ako je ovo na neki način zarezoniralo unutar vas, nemojte uopće dalje razmišljati. Ne dajte egu prostora da smisli izgovore. Samo dođite i vidimo se.